Hotel Kolentum, međunarodni kamp crvenih noseva. I možda vam ovo nalikuje tek na zabavu, ali ovdje se marljivo radi. Ovo su umjetničke i stručne radionice na kojima oko 170 klaunova, doktora i administrativnog osoblja iz 8 zemalja priprema plan napada na zdravstvene i socijalne ustanove. Jedino dopušteno oružje – humor. Mislim da je glavni cilj pomoći bolesnima da ojačaju onaj zdravi dio i tijela i uma. Uz pomoć klaunova oni se vraćaju radosti života, snazi te životne radosti i stvarno im to pomaže da što prije ozdrave. Crveni nosevi najveća su svjetska organizacija klaunova doktora. Od Austrije i Njemačke do Palestine djeluju u 11 zemalja, jer smijeh je jezik koji svi razumiju. Glavna je terapija da se ponovno povežete sa svojom životnom vitalnošću. To nisu nužno situacije u kojima ćete puknuti od smijeha, nego je to podsjetnik da postoji i neki drugi svijet, onaj ugodniji, pun zabave, drugačijeg pogleda na svijet. Mi smo jedini u bolnicama koji ništa ne traže od pacijenata i mislim da nas zato ljudi vole. Ogroman je doprinos humora u medicini. Imati medicinske vještine kao liječnik i povezati ih onda s umjetnošću je odlična kombinacija. Mi smo klaunovi doktori, ne može bolje. Od uvođenja redovitih programa posjeta bolnicama u listopadu 2010. hrvatski klaunovi doktori, crveni nosevi, njih 9, gegovima uveseljavaju ne samo najmlađe pacijente, nego i one u domovima za starije i nemoćne. A svoje klaunovske vještine odlučili su danas pokazati na dječjem odjelu Šibenske bolnice. Da, puno mi je smiješno. I ovo su mi dali. Dali su mi 2 nosa. Jesu ti bili smiješni? Da. Jesi se dobro zabavljala? Da. Klaunovi doktori su zapravo glumci, zabavljači, glazbenici. Oni su posebno educirani profesionalci koji svojim klaunoterapijskim djelovanjem pomažu bolesnoj djeci i roditeljima da se lakše nose sa stresom uzrokovanim bolešću i boravkom u bolnici. Ovo je za mene velika zabava i uživam u ovom poslu, jer dajem zabavu, a i dobivam zabavnu povratnu reakciju, ali najvažnije je to što radim pravu stvar. Moje iskustvo je ovo... moje iskustvo je, kako bi rekla, predivno. Nije uvijek lako, zato što si u pravome životu i događaju se stvarne životne situacije, ali je sa smijehom i sa humorom i sa pravim partnerima, klaunima, kad vidiš taj osmijeh na mami, tati, djetetu, a i doktorima, onda ti je srce ogromno. Stoga ne zaboravite, smijeh i životna radost najbolja je terapija.